Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić najstarija ustanova u kulturi grada Karlovca, slijednica Ilirskoga čitanja društva, osnovanog 1. ožujka 1838. godine. Knjižnica posjeduje više od 250.000 svezaka knjiga i druge građe u fondu koji obuhvaća sva područja ljudske djelatnosti. Misija knjižnice je osigurati svim građanima jednaku dostupnost svim vrstama informacija, svjetskoj i nacionalnoj kulturnoj baštini, ali i raznovrsnim oblicima kulturne razonode. Knjižnica ima važnu ulogu u poticanju i promicanju čitanja, a posebna briga posvećuje se djeci i mladima za koje se organiziraju raznovrsne aktivnosti. Gradska knjižnica značajno je kulturno središte grada Karlovca u kojoj se godišnje organizira više od 800 predavanja, izložbi, skupova, tribina, radionica, kvizova, brojnih priredbi za djecu i mladež, na kojima sudjeluje preko 10.000 posjetitelja. Karlovačka knjižnica ima i posebnu službu pokretne knjižnice, odnosno bibliobusnu službu sa dva vozila, bibliokombi i bibliobus. Putujuća knjižnica pruža brojne usluge i aktivnosti na 77 stajališta u cijeloj Karlovačkoj županiji. Knjižnica bibliobusom dodatno podiže razinu kulture življenja jer svojim prisustvom u najudaljenijim mjestima i selima svima pruža jednake mogućnosti učenja i obrazovanja. Bibliobusna služba naše knjižnice nastavlja tradiciju prve pokretne knjižnice u Hrvatskoj, koja je započela s radom 1911. godine, kada su knjige prenošene u drvenom ormariću s knjigama, tada uobičajenim prijevoznim sredstvom, kočijom. Draga kolegice Gordana, dugo vremena prošlo da ste već u mirovini, ali ljubav za knjigom ne posustaje. Evo sad smo slučajno sreli kolegicu knjižničarku, školsku knjižničarku, u prolazu i oduševljeno nas je pozdravila vidjevši naš novi bibliobus. Recite vam, srce veliko. Pa više sam nego sretna, a srce je ko kuća, jer u knjižničarstvu nisam prva. Moja majka je bila bibliotekar gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić od 1959. I tada je postojao mali kombi kojim su knjižničari gradske knjižnice išli na teren i u drvenim sandučićima nosili knjige po kordunu prema Ozlju, i tako da je knjiga stizala do svakog djeteta u našoj tada Kotaru, u našem tadašnjem Kotaru. A ja kako sam dijete iz knjižnice 58. sam se učlanila u pionirski odjel koji je bio do glavne zgrade gradske knjižnice ovdje gdje su ovi stupovi, i tu smo mi djeca grada uživali u knjižnici i u novinama dječjim koje su tu stizale. Tako da ovo što sad imate je, kako bi rekla, svemirski prema onom što je bilo prije, ali vjerujem da i danas djeca rado dolaze i čitaju. Jer jedan dio svog vremena u životu provela sam kao školski knjižničar, a moj mentor je bila kolegica i puno sam učila, i to je moj treći fakultet koji sam završila, bibliotekarstvo. Eto, tako, želim vam puno uspjeha u radu. Želim vam da prenesete svu onu ljubav koju su knjižničari prenijeli meni, vi ovim mladim generacijama koje dolaze. Danas, više od 100 godina kasnije, Karlovcem i Karlovačkom županijom putuje suvremeno vozilo posebno projektirano i konstruirano, te namjenski opremljeno odgovarajućim namještajem i drugom potrebnom opremom. U našoj bibliobusnoj posadi rade tri knjižničara koji provode brojne kulturno-animacijske aktivnosti. Karlovačka bibliobusna vozila svojim obilascima svakih 14 dana u isto vrijeme na istom mjestu pokrivaju cijelu Karlovačku županiju i svakodnevno obilaze osnovne i područne škole, dječje vrtiće, gradske četvrti i općine, tvrtke i ustanove. Kako bismo sačuvali, ali i razvijali našu pokretnu knjižnicu, bilo je nužno stari bibliobus zamijeniti novim.
i ta se prilika pružila zahvaljujući Evropskom socijalnom fondu kroz javni poziv čitanjem do uključivog društva. U okviru operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali 2014. do 2020. Projektom Čitanje važno uključuje nas snažno, osigurano je preko 3,5 milijuna kuna, odnosno više od 460 tisuća eura. Sufinanciranje iz Europskog socijalnog fonda iznosi 85% ukupnog proračuna projekta, a sredstva Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske iznose 15%. Nositelj projekta je Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić Karlovac, a provodi se u partnerstvu s gradom Karlovcem i udrugom Carpe Diem iz Karlovca. U vremenskom razdoblju od 16. rujna 2021. do 16. rujna 2023. godine. Posredničko tijelo razine 1 je Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, a posredničko tijelo razine 2 je Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva. Projektom je omogućeno sudjelovanje u kulturi svim građanima, a posebice društvenim skupinama koje su najizloženije riziku od socijalne isključenosti, kao što su djeca i mladi, osobe starije od 54 godine i osobe s invaliditetom, a sve u svrhu jačanja socijalne kohezije i poboljšanja kvalitete života. Provedene su brojne aktivnosti za djecu i mlade, mlađe od 25 godina, i to 8 radionica kreativnog pisanja, 5 kvizaških natjecanja na temu književnosti, 4 susreta čitateljsko-debatnog kluba Obrani knjigu, te 4 književna susreta s hrvatskim književnicima. Moje ime je Ivana i u mjesecu srpnju sam imala čast voditi radionice kreativnog pisanja sa korisnicima doma Vladimir Nazor, dječjeg doma u Karlovcu. I prije svega veliko hvala knjižnici koja me pozvala da vodim i osmislim radionice. Veliko hvala djeci iz doma koja su sa mnom htjela provoditi vrijeme. Družili smo se znači 2 tjedna tijekom ljetnih praznika, tijekom najvećih vrućina, ali svejedno nam je bilo sjajno. Zašto nam je bilo sjajno? Imali smo, znači, struktura polaznika je bila negdje u rasponu od 8 do 18 godina, što znači da je bio nekakav popriličan izazov smisliti za njih sadržaj koji će se svima podjednako svidjeti, no uz pomoć i knjižničara iz Gradske knjižnice Ivan Goran Kovačić, mislim da smo im priuštili 2 tjedna dobrog druženja, kreativnog razmišljanja, nastale su lijepe priče koje ćemo predstaviti, nadam se, krajem ovog projekta, imati priliku nekako javno pokazati što su sve djeca napravila, kako su promišljala i o svom životu i o svom slobodnom vremenu, o svemu tome su pisali i o nekim svojim snovima i željama, pa i nekim svojim izazovima u životu i problemima na koje nailaze. Isto tako smo se i puno družili, puno smo se igrali. Igrali smo se zato što smo poticali zajedno nekako kreativno razmišljanje, pokušali smo zajedno doći do priča koje zapravo želimo stvoriti, a da bismo sve to uspjeli smo naravno puno vremena provodili i u knjižnici. Knjižnica je bila vrlo susretljiva, pa smo tako se i učlanili svi u knjižnicu, znači svi polaznici radionica su dobili želju da i sami posuđuju knjige, da više čitaju, s time da neki od polaznika radionica su već iskusni čitači, što nam je bilo jako drago jer smo imali puno tema o kojima smo mogli razgovarati, ponajviše o pročitanim štivima, nekakvim kojim zajedničko dijelimo neke želje, interese itd. Općenito smo se jako dobro družili, učili smo i robotiku, gledali smo film. Baš je bilo jedno jako korisno provedeno ljetno vrijeme sa lijepim rezultatima i nadam se da ćemo imati priliku nastaviti se družiti što zajedno u knjižnici, a što i u samom prostoru dječjeg doma, nadamo se i malo dalje. Za osobe starije od 54 godine organizirali smo 4 susreta čitateljskog kluba. Sudionici s invaliditetom sudjelovali su u čitateljskim radionicama Kockice pričalice. S ciljem poticanja razvoja jezičnih sposobnosti, predčitalačkih i čitalačkih vještina, vještina koncentracije te usmenog izražavanja. Izrađen je logo projekta i brojni promotivni materijali te organizirana promocija projekta na terenu tijekom provođenja projektnih aktivnosti. Za građane Karlovca i Karlovačke županije među važnijim rezultatima projekta je nabava novog bibliobusa, opremljenog suvremenom informatičkom opremom i knjižničnim fondom. Pristup za osobe s invaliditetom u invalidskim kolicima osiguran je odvojenim mehaničkim dizalom, rampom ugrađenom u stube.
Bibliobus ima i nadstrešnicu na izvlačenje kao zaštitu od sunca ili kiše, a u svrhu neometanog odvijanja projektnih programskih aktivnosti. Vizualni identitet Bibliobusa posebno je osmišljen kako bi bio privlačan i prepoznatljiv. Vjerujemo da ćemo u budućnosti ovim suvremenim bibliobusnim vozilom omogućiti svim građanima aktivno sudjelovanje u kulturi, a posebice društvenim skupinama koje su najizloženiji riziku od socijalne isključenosti.